Poštovani gledatelji, dobrodošli. Počinje dnevnik. Evo s kojim ga temama otvaramo. Na kopnu, u zraku, sad i na vodi nastojeći aktivirati svoje resurse, Osijek se sprema za multimilijunski projekt riječnog terminala za pretovar rasutih tereta, čime će postati važno plovno središte ovog dijela Europe. Skoro istovremeno tri humanitarne institucije povukle europska sredstva za rad s potrebitima. Nakon Rijeke ljubavi i Crvenog križa, kršćanska udruga Putevi milosti najavila svoj 8-milijunski projekt. Personalizirana medicina već se primjenjuje na zapadu, a na mala vrata dolazi u Hrvatsku. Personalizirana medicina, što je to? Nakon godina stagnacije i borbe s krizom, Osijek čini se intenzivno kreće u novo uzlazno razdoblje s brojnim prilikama za oživljavanje gospodarstva. Jedna od najnovijih vijesti koja je pobudila zanimanje privrednih krugova je odobrenje Europske komisije za financiranje projekta izgradnje terminala za pretovar rasutih tereta u Luci Osijek. Vrijednost te priče je blizu 17,5 milijuna eura. Prvi je ovo nacionalni projekt izgradnje na području unutarnje plovidbe u Hrvatskoj, kojim će se Osječka luka modernizirati te nedvojbeno promovirati u značajnije središte plovnih puteva ovog dijela Europe. Višegodišnja logistička nastojanja urodila su plodom i Europska komisija prepoznala važnost Osijeka i ove regije kao sjecišta plovnih puteva podunavskog sliva. Nositelj projekta izgradnja terminala za pretovar rasutih tereta u Luci Osijek javna je ustanova Lučka uprava Osijek koja obavlja sve uslužne djelatnosti u vezi s vodnim prijevozom. S početkom ovog mjeseca Europska komisija je odobrila financiranje terminala za rasute terene tog projekta. Sam terminal, sam taj projekt je vrijednost, ukupno je vrijednost preko 17 milijuna eura i izgradnjom tog terminala u Osječkoj luci u svakom slučaju ćemo dobiti veći kapacitet pretovara, dobit ćemo rast konkurentnosti, a i sama luka će dobiti na gospodarskom značenju jer ona je međunarodna luka koja je znači povezana sa zemljama Dunavske regije i kanalom Rajna-Majna-Dunav i sa zemljama Zapadne Europe i Sjeverne Europe. Ukupna vrijednost projekta veća je od 17,3 milijuna eura, od čega se EU sredstvima može financirati 15,5 milijuna. Sam projekt izgradnje terminala je jedan od tri velika projekta koje ima i vodi Lučka uprava. Znači, izgradnjom samog terminala za rasute tereće ćemo dobiti oko 240 metara okomite obale, dobit ćemo kranske staze, željezničku prugu, pristupnu cestu i znači sam pretovarni terminal sa usitnim košem i na drugoj strani će biti jedna kranska dizalica, znači tih 240 metara obala će biti podijeljena na dva, znači na dva mjesta za privez plovnih objekata. Prvi ovo nacionalni projekt izgradnje na području unutarnje plovidbe u Hrvatskoj financirane u novcima, kroz koji će Osječka luka izgraditi novi terminal i osigurati povećanje kapaciteta, bolju povezanost, te razvoj i rast konkurentnosti. Sam terminal počeo graditi negdje u drugoj polovici iduće godine i predviđeni rok izgradnje terminala je 3 godine. Paralelno s ovim, Lučka uprava Osijek provodi još dva značajne međusobno isprepletena projekta. Nastavno na ovaj projekt nastavit će se i projekt izgradnje rekonstrukcije južne obale. S njime ćemo dobiti nove metre operativne obale, dobit ćemo više vezova za brodove i dobit ćemo znači uređenu zaleđe infrastrukturu luke. I imamo i onaj zadnji projekt koji je projekt izgradnja intermodalne infrastrukture koji se sastoji od obalnih građevina, nasipavanja terena i potrebne infrastrukture. Moram reći da je taj projekt u biti već započeo jer ona G pregrada koja se nalazi u luci, nju su Hrvatske vode prošle godine digle za 4 metra. Sa završetkom sva tri navedena projekta, Luka Osijek postaće jedno od najmodernijih i najfunkcionalnijih središta za ekološki prihvatljiv pretovar rasutih tereta u ovom dijelu Europe. Osim u gospodarskim prilikama, dio pomaka događa se na području socijalne brige za najugroženije. Tako su skoro istovremeno tri humanitarne institucije povukle europska sredstva za rad s najpotrebitijima. Nakon Rijeke ljubavi i Osječkog Crvenog križa i kršćanska humanitarna udruga Putevi milosti najavila je svoj 8-milijunski projekt odobren iz fondova europske pomoći za najpotrebitije. I njihov je cilj pomoći socijalno najugroženijem stanovništvu 5 slavonskih županija te Splitsko-dalmatinske. Rijeka ljubavi, Crveni križ i Putevi milosti tri su osječke perjanice humanitarnog rada
jer zahvaljujući dobro pripremljenim projektima, u Osijek se samo za iduće jednogodišnje razdoblje slilo oko 20 milijuna kuna europskog novca za pomoć socijalno najugroženijim građanima. Kao šećer na kraju, Putevi milosti predstavili su svoj 8 milijuna kuna vrijedan projekt. Cilj našeg projekta je bio pomoći zaista najugroženijim članovima našeg društva, oni koji žive, tako reći, na marginama preživljavanja. Dakle, naša ciljana skupina su pojedinci i obitelji, dakle, čiji iznos mjesečnih primanja ne prelazi 800 kuna. Ovim projektom će se, dakle, pomoći oko 8000 osoba, koji su sastavni dio, dakle, 2500 pojedinaca i obitelji. I to iz 5 slavonskih županija te Splitsko-dalmatinske. Kao i u slučaju Rijeke Ljubavi i Crvenog križa, glavnina pomoći u ovom će se slučaju pružati putem paketa s osnovnim životnim potrepštinama, a prvi bi mogli biti podijeljeni već krajem studenog. Tu smo kategoriju podijelili, dakle, u dvije skupine: lako kvarljiva hrana, koja će se dijeliti 5 puta, dakle, tokom narednih 12 mjeseci, te, dakle, teže kvarljiva hrana, koja će se dijeliti tokom, dakle, 6 puta tokom narednih 12 mjeseci. I, dakle, ukupna vrijednost ovih paketa je 245 kuna. Osim prehrambenih proizvoda, dijelit će se i higijenske potrepštine za bebe i odrasle, te deterđenti, a postojaće i mogućnost dostave paketa na kućnu adresu ljudima koji nisu u mogućnosti sami ga preuzeti. Pošto korisnička lista još nije zaključena, pozivam sve, dakle, potrebite članove našeg društva, dakle, pojedince i obitelji čija primanja ne prelaze 800 kuna po članu, da se jave u udrugu Putevi milosti kako bi im se pravovremeno mogla pružiti pomoć. Ono što je bila prepreka u našem radu, mi nismo imali taj kontinuitet pomaganja, jednostavno zbog nedostatka financijskih sredstava. Ovim projektom mi smo to dobili. Dobili smo priliku da kroz godinu dana pomažemo najpotrebitije obitelji u našoj županiji, u Splitsko-dalmatinskoj županiji i u ostalih 4 slavonske županije. Hrvatskoj je samo za ovu godinu iz Fonda europske pomoći za najpotrebitije odobreno čak 86 milijuna kuna za ukupno 13 projekata, a činjenica da na Slavoniju otpada više od trećine, 33 milijuna, svjedoči o tome gdje građani danas najteže žive. Jedini i najbolji odgovor je veći razvoj gospodarstva i veća mogućnost zapošljavanja. Kako će zato trebati još neko vrijeme, previše se toga uništavalo i neće se brzo moći oporaviti, onda ove ublažavajuće mjere su dobro došle, jer upravo pomažu onima koji su najugroženiji. Kupujemo sebi ne mir, nego samo godinu dana prilike da pojačamo sve aktivnosti kako bi podigli materijalnu osnovicu života i razvoja u gradu Osijeku. Rijeka Ljubavi, Crveni križ i Putevi milosti neće ostati usamljeni u pružanju pomoći, jer u proračunu za iduću godinu grad Osijek planira povećanje izdvajanja za socijalne programe s dosadašnjih 25 na 30 milijuna kuna. Budućnost je danas nerijetko tema na svim poljima ljudskog življenja. Kada je riječ o medicini, budućnost je, po svemu sudeći, personalno liječenje svakog pacijenta, jer na svijetu ne postoje dva ista čovjeka, pa što je jednom lijek, drugome može biti otrov. Jedan od vodećih stručnjaka na tom polju, dr. Dragan Primorac, upoznao je Osječane s temeljnim značajkama personalne medicine. U zadnjih 160 godina prosječan se životni vijek u razvijenim zemljama produljio za nevjerojatnih 40 godina, no stručnjaci se slažu kako još nismo ni blizu gornjih limita, a sve zahvaljujući nevjerojatnim postignućima na polju medicine. Već sada je poznato kako će izgledati budućnost. Medicina koju danas poznajemo, ona zapravo odlazi u zastaru, jer je cijela intencija da liječenje svakog pacijenta ide sukladno analizi njegovog genoma. Primjer, 5 mg lijeka vama može pomoći, a mene može ubiti. I isključivo ovisno o mutacijama koje se nalaze unutar gena, koji će dati jedan enzim koji će u konačnici metabolizirati taj lijek. Personalizirana medicina već se primjenjuje na zapadu, a na mala vrata polako stiže i u Hrvatsku. Rezultati takvog liječenja i više nego ohrabrujući. Rezultati personalizirane medicine će definitivno dovesti do toga da ćemo imati smanjen morbiditet, dakle, daleko veći broj ljudi će na vrijeme biti dijagnosticiran, a oni koji budu liječeni, oni će u konačnici primati terapiju koja je točno skrojena za njihove potrebe.
Idući korak je upoznavanje hrvatskih liječnika s personaliziranom medicinom, a sve kako ne bi zaostali za pionirima na tom polju, SAD-om, Primorac vjeruje kako će Hrvatska biti jedna od prvih europskih zemalja koja će u potpunosti prijeći na personalizirano liječenje pacijenata. Mi smo već počeli rutinski raditi aplikaciju matičnih stanica u koljeno bolesnika koji imaju oštećenu hrskavicu. Drugim riječima, ako taj mehanizam bude radio na način koji mi danas imamo rezultate, vi ćete imati daleko, daleko manji broj ljudi, oni koji će trebati umjetne proteze, oni koji će provoditi vrijeme na bolovanju, izbijati sa radnog mjesta i slično, i to je jedna golema ušteda. Personalizirana medicina, tvrdi Primorac, mogla bi osigurati uštede uz koje bi zdravstveni sustav u Hrvatskoj dugoročno mogao ostati javan, dakle jednako dostupan svima. Predavanju doktora Primorca nazočio je osječki gradonačelnik Ivan Vrkić. Ponekad nismo sigurni da ono što nam država daje da je dovoljno, ali zato je jako važno raditi na tome da imamo materijalne mogućnosti da se sami platimo ono što je najbolje. Velika je stvar da nam dolaze Osijek, da nam prezentiraju, da vidimo čemu se radi, i zato ima smisla danas ovo slušati i čestitati onima koji su izvrsni i pokazuju da u Hrvatskoj imamo takve dosege koji su po svojoj vrijednosti svjetski. Ovom prilikom nogometni klub Osijek potpisao ugovor s prvom hrvatskom privatnom bolnicom koja primjenjuje personalizirani način liječenja. Holstein je jedna od najcjenjenijih pasmina muznih krava, što ne treba čuditi jer potencijal od 12.000 litara mlijeka godišnje čini je svjetskim brojem 1. Kako se radi o kravi koja puno daje, ali puno i traži, u Hrvatskoj se Holstein uglavnom uzgaja na velikim farmama. Na jednoj takvoj, po prvi je put u Hrvatskoj, održana edukacija europskih sudaca Holstein pasmine goveda. Najbolja od najboljih. Ova su goveda izložbeni primjerci Holsteina, najmlječnije pasmine u svijetu, koja se uzgaja i u Hrvatskoj. Jedna od većih farmi Holsteina, s čak 2000 grla, nalazi se u baranjskom mjestu Mitrovac. Radi se o najmlječnoj pasmini na svijetu i koja je osnova, glavni temelj za proizvodnju mlijeka svuda u svijetu, ne samo u Hrvatskoj. Njen potencijal je jako veliki, preko 12.000 litara godišnje, ali većina je zadovoljna kada te krave daju nešto manje, budući da su one vrlo, vrlo proizvodne, dobre su, ali to manje ne znači ispod 30 litara dnevno, kao što je prosjek i ove farme. Farme koja je po prvi put u Hrvatskoj bila domaćin edukacije europskih sudaca Holstein goveda, njih čak 30 iz ukupno 12 zemalja. Suđuje na izložbama u stvari sudi tome da farmeri na takav način vide kakve su krave najbolje, kojem cilju trebaju težiti, koje bi mogle najviše njima pomoći na njihovim farmama, pri njihovom svakodnevnom radu. Osnovna karakteristika Holsteina su vrlo jake, ali vitke noge koje pasmine omogućuju dobru mobilnost i ispašu. Odlikuje snažan trup i vime na sredini tijela. Holstein je krava vrhunske snage, jednako takvog kapaciteta, može puno pojesti, pa zato daje i tako puno mlijeka. Holstein je pasmina koja puno daje, ali samim time i puno traži, pa se u Hrvatskoj uglavnom uzgaja na velikim farmama, dok u manjim štalama i dalje prevladavaju simentalke. Otkupna cijena mlijeka je nevezana za pasminu, ali Holstein, pošto ima veću proizvodnju, on ima nešto lošije mast i proteine. I onda to kompenzira znatno većom proizvodnjom, pa evo, zbog toga je isplativ. Istina, izgubili smo nešto farmi, izgubili smo i nešto, doduše manje krava nego farmi. Još uvijek u Hrvatskoj ima preko 40.000 Holstein krava na 2.000 farmi. Dakle, imamo potencijal. Nažalost, situacija je u mliječnom sektoru takva kakva je, nije baš sjajna, ali svi se nadamo, očekujemo da će biti bolje. Možda ne tako skoro, ali nakon ove godine mogli bi biti bolje. Na ovoj farmi s proizvodnom računicom nemaju problema. Svo mlijeko odlazi put sirane u kojoj se proizvodi polutvrdi i svježi mazivi sir koji ostvaruje 55% udjel na hrvatskom tržištu. Da si barem uzgoj Holsteina mogu priuštiti i manji proizvođači mlijeka. U Vukovaru je održana putujuća informiraonica, a Proni centar za socijalno podučavanje i Infocentar za mlade Vukovar organizirali su je povodom velike europske kampanje Time to Move. Ova kampanja održava se u listopadu u svim zemljama članicama EU, a u Hrvatskoj će se u sklopu kampanje održati raznovrsni događaj u više od 20 gradova. Glavni je cilj kampanje doprijeti do mladih, prvenstveno u manjim sredinama kojima je sužen pristup informacijama o programima i natječajima EU.
Otkako je Hrvatska postala članica Europske unije, mladima iz Hrvatske otvorena su mnoga vrata u svim zemljama članicama, no kako te brojne prilike iskoristiti često mnogima ostane potpuna nepoznanica. Zbog toga se već nekoliko godina tijekom cijelog listopada u svim zemljama EU provodi kampanja Time to Move. Ovo je već treća godina da se ova kampanja provodi i ove godine traje cijeli mjesec listopad, do sada je uvijek bila kraće. U Hrvatskoj se provodi u čak više od 20 gradova. I zapravo za cilj ima promovirati mobilnost mladih, kako mladi mogu otići studirati van, stažirati, putovati, volontirati. Dakle, želimo mladi informirati kako da iskoriste mogućnosti koje im pruža Europska unija. Na putujućoj informiraonici mladi su imali priliku saznati što je to Europska volonterska služba, odnosno kako besplatno otputovati u neku od zemalja Europske unije i tamo steći nove vještine. No za sada mladi u Vukovaru i nisu pokazali previše interesa za slične projekte. Prema našim saznanjima ne je toliko, ali naš posao je tu da ih mi motiviramo i da se zapravo odvaže i da otputuju i na taj način da steknu nove vještine, nova iskustva i koja će im pomoći kasnije dalje u životu i u radu i svemu. Mi smo akreditirana organizacija za primanje, slanje i koordinaciju volontera Europske volonterske službe. Znači, preko nas mladi iz Vukovara i okolno ovdje iz regije mogu otputovati u jednu od stranih zemalja i volontirati od 2 mjeseca do godine dana. Naravno, ako budu isto tako primljeni u akreditiranu organizaciju, oni podnose svoju CV i motivacijsko pismo i onda rade tamo, volontiraju 30 do 35 sati tjedno na određenim projektima koje oni u biti odabe. Evo, trenutno su nam 2 djevojke u Rusiji, vrlo su ono zadovoljne i super im je tamo. Dokazuje to i činjenica da iako je upravo u Vukovaru jedna od rijetkih udruga s akreditacijom za neke od programa, tu njihovu prednost koriste mladi iz drugih krajeva Hrvatske. Od 2009. godine mi smo poslali 9 volontera koji su boravili u inozemstvu. Nažalost, evo, niti jedna osoba nije bila direktno iz Vukovara, uglavnom Osijek, Beli Manastir, Gunja i Zadar, tako da uglavnom se javljaju mladi iz ostalih dijelova Hrvatske, najviše ima zainteresirani iz Osijeka i sad smo potpisali nekih 5-6 partnerstava gdje mladi trebaju otputovati, sad čekamo na odobrenje projekata. Mlade najčešće zanima život u gradu, ne zanima ih toliko tema vezana za rat, ali naravno uvijek žele saznati nešto više o tome. Mislim da je Vukovar zanimljiv grad za posjetiti i za, naravno, i za volontirati. Konkretno o IVS-u, budući da je mirovna grupa mladih, je jedina u ovom dijelu Hrvatske akreditirana za IVS. Vama onda može kolegica iz Mirovne nešto više reći vezano o IVS-u, ali mislim da mladi rado dolaze u grad Vukovar i da žele saznati više o gradu. U okviru tog programa u Vukovaru je trenutno nekoliko volontera iz europskih zemalja, a velik broj njih dolazi iz Španjolske. Želio sam se uključiti u IVS i to u projekte usmjerene mladim ljudima u Europskoj uniji, to posebice Vukovaru. Dolazim iz Španjolske i želio sam upoznati povijest istočne Europe, a mislim da je Vukovar idealan grad za to. S druge strane, zanimale su me i kulturološke razlike i eto me u Vukovaru. Robertovi prvi dojmovi u Vukovaru iznimno su pozitivni. Zapravo nisam imao neko posebno formirano mišljenje o ovom kraju. Došao sam tek prije tjedan dana, pa tek stvaram dojmove o ovom gradu. Za sada mogu reći da su svi iznimno ljubazni i dosta dobro prihvaćaju nas volontere i naš posao. Inače, putujuću informiraonicu kao način informiranja mladih podržava i Resorno ministarstvo socijalne politike i mladih i grad Vukovar. U nastavno-športskoj dvorani Gradski vrt po 19. je put održan memorijalni stolnoteniski turnir Matija Gregić, posvećen treneru koji je ostavio velik trag u 2 osječka stolnoteniska kluba, Vodovodu i Olimpiji, ujedno i organizatorima memorijala. Ove godine je nakon dužeg vremena poprimio i međunarodni karakter. Imamo ukupno 213 učesnika, od toga je 20 iz regije, iz Srbije i iz Bosne i Hercegovine. Natječaj se znači u 4 dobne kategorije, najmlađi kadeti, mlađi kadeti, kadeti i juniori i u muškoj i u ženskoj konkurenciji.
Značaj turnira tim je veći što se rezultati boduju za rang listu pri Hrvatskom stolnoteniskom savezu. Do sada je turnir imao bodovni koeficijent 0,7. Ove godine smo ostvarili nekoliko uvjeta i taj turnir će od iduće godine imati bodovni karakter 1, što je nama vrlo važno jer samim tim i privlačimo veći broj natjecatelja. Čast službenog otvorenja 19. izdanja memorijala Matija Gregić pripala je osječkom gradonačelniku Ivanu Vrkiću. Poznavao sam pokojnog čika Matiju i bio sam u to vrijeme kad je on bio u Olimpiji i jedno vrijeme predsjednik teniskog kluba Olimpije. Prekrasno je vidjeti ovakve mlade ljude koji se bave sportom i dobro je da se u mladosti počinju natjecati. Kasnije sve što je u životu čeka morat će provjeriti kroz svoje neposredno probijanje, osvajanje prostora za kako u sportu tako i u životu. A vikend u smislu vremenskih prilika nije posebno raskošan, pa nam ni sutra neće priuštiti posebne prilike za boravak na otvorenom. U nedjelju ujutro i prije podne bit će umjereno do pretežno oblačno, a kod nas na istoku može biti mjestimične kiše. Od sredine dana smanjenje na oblake sa zapada. Najniža temperatura ujutro od 5 do 10, danju će se kretati između 14 do najviše 19 stupnjeva Celzijevih. S ovim završavamo dnevnik. Ekipa informativnog programa vas pozdravlja. Do idući put. Doviđenja.